Teško da će još uvijek čelni čovjek hrvatskog nogometa naučiti tekst gej himne. A još teže ćemo ga vidjeti na jednom ovakvom šarenom skupu. On je ipak Vlatko Marković i on ne voli homoseksualce. Možemo malo, malo dalje, molim vas lijepo, malo dalje, ja bježim, a vi meni ide. Neće meni nikakav homoseksualac igrati za reprezentaciju, gej parade su ogavne. To su samo neki od epiteta kojima je Marković u jednom intervjuu počastio po njemu nečastive gejeve. Ništa drugo nisam ni očekivao od njega. Markovićeva izjava, njegov homofobni ispad, drugačije ga ne mogu nazvati, došao je u najgore mogućem trenutku, u trenutku drastičnog porasta nasilja u Zagrebu i Hrvatskoj općenito. Nisu se uzbudili samo hrvatski homoseksualci. Vijest o homofobiji čelnog čovjeka našeg novoloptačkog saveza prenijeli su i ugledni strani mediji. Ne zanima me uopće. Šta može pisati, to može pučkoškolac napisati. A LGTB osobe počele su pisati tužbu. Kako su gejevi krenuli u napad, tako se Vlatko sakrio u mišju rupu, pa ga danas nije bilo moguće uloviti. To je ovo se sve ruši onda. No čini se da je ipak shvatio da je vrag odnio šalu. Pod prijetnjom suspenzije i doduše simbolične novčane kazne od 15.000 kuna, sinoć je svim homoseksualcima uputio ispriku. Mi ga u ovom trenutku pozivamo da potvrdi tu svoju izjavu, tu svoju ispriku i pozivamo ga da na jednoj od sljedećih utakmica Nogometnog saveza da podrži sve one navijače koji su gej i lezbika, ima ih puno u ovoj zemlji, i da se na utakmici razvije zastava duginih boja. Teško da će Bakljaru zamijeniti dugine boje, ali taj bi ga čin oslobodio potencijalne tužbe. Ovako šarena ekipa još nije sigurna hoće li odustati od te ideje. Možete misliti koliko sam nervozan. Da je bio imalo pametniji, mogao je štošta naučiti iz pradavnog primjera kolege Ota Barića. Zbog svojih je homo bisera Oto UEFA iskeširao 3000 švicarskih franaka. No gore od svega je još jedna hrvatska nogometna sramota koja je obišla svijet. Ovoga puta ne navijačka, nego prava predsjednička.